Dobro večer i dobrodošli u još jednu lekciju Zohara. Nadam se da me svi čujete i da video ide normalno. Kod svih. Nadam se da ste se prijavili svi na chat, da možete postavljati pitanja i da ste otvorili svoj tekst. Današnji tekst Zohara kojeg ćemo učiti se naziva Noć nevjeste, odnosno zapravo U noći nevjeste, Belajla Dekala. I taj tekst govori zapravo o ispravljanju, o toku ispravljanja, dogmartikun, ali i zapravo na svakom stupnju. I taj tekst je jedan od nama bližih tekstova i inače kada se Zohar započinje učiti, kreće se ili sa tim tekstom ili sa recimo nekim sličnim tekstom iz Zohara, tipa onaj ko se raduje na blagdane, tekst koji smo već ranije radili. Uvijek prije učenja Zohara i prije učenja zapravo bilo kojeg kabalističkog teksta, prije lekcije, neophodno je da se pripremimo. To smo učili na naprednom tečaju o važnosti pripreme prije lekcije, jer priprema predstavlja onu želju s kojom dolazimo na lekciju. I s obzirom na želju s kojom dolazimo na lekciju, s obzirom na želju koju smo pripremili, u toj mjeri, odnosno u toj kvaliteti, dobivamo i odgovor, odnosno dobivamo i rezultat našeg učenja. Stoga je vrlo neophodno posebice se pripremiti za ovu lekciju kada učimo Zohara. Uvijek napravimo nekakav općeniti uvod, odnosno nekakvu pripremu, naravno i prije samog čitanja na lekciji. I danas ćemo za početak govoriti o percepciji stvarnosti. Percepcija stvarnosti je nešto što je izuzetno bitno kod učenja Zohara. Mi konstantno govorimo da je za vrijeme učenja Zohara vrlo bitno misliti jedni na druge, svi koji su ovdje na lekciji, misliti na brinuti se zapravo o duhovnom uzdignuću ne samo sebe nego i drugih. I kroz taj postupak koji se zapravo naziva unutarnji rad u grupi, mi otkrivamo mjesto ševirata, odnosno razbijanja. Mjesto koje treba ispraviti. Mi konstantno govorimo o kabali da mi ispravljamo tu vlastite želje, zapravo ne želje nego namjere. Što to zapravo znači? Što mi točno ispravljamo? Mi zapravo ispravljamo našu percepciju stvarnosti. Ako se sjećate iz tehničkih lekcija, dolazi u određenom trenutku u određenom trenutku tijekom razvoja, dakle čitavog stvaranja, tijekom razvoja misli stvaranja, razvoja kelim i svjetlosti, dolazi do povezivanja svojstava malhut i svojstava bina. Svojstva malhut su svojstva stvorenja, kelim, volje za primanjem. A svojstva bina su svjetlosti zapravo, odnosno svojstva davanja, kvaliteta svjetlosti. I kad se to dogodi, dolazi do ševirat kelim, do razbijanja posuda. Nakon toga, te razbijene posude se postupno nanovo oblikuju, pri čemu dio bina, odnosno dio malhut koji je inkorporiran u bina iz te mješavine, zapravo šta se dogodi za vrijeme razbijanja? Dogodi se da se dvije cjeline koje se nazivaju bina i malhut, dva različita svojstva, međusobno potpuno stope, međusobno isprepletu
I sada imamo, dolazi zapravo do inkorporacije bina u malhut, svojstava bina u svojstva malhut i do inkorporacije svojstava malhut u svojstva bina. Malhut, svojstva malhut koja su inkorporirana u svojstvo bina, od njih nastaju svjetovi. A svojstva bina koja su inkorporirana u svojstvo malhut, od njih nastaju duše. I to je temelj naše percepcije stvarnosti. To znači da se čitava želja recimo da je ovo čitava želja, razdvojila na dva dijela. Mi znamo da unutar želje postoji 5 svojstava. To su keter, hohma, bina, zeir ampin i malhut. To je čitava želja. Međutim, švirat kelim, razbijanje posuda, razbijanje želje, zapravo dijeli ovu želju na dva dijela. Ovdje je granica ta dva dijela. Pri čemu ovaj gornji dio doživljavamo kao ja, a ovaj donji dio doživljavamo kao drugi. Drugim riječima, ovaj prvi dio su duše, ovaj drugi dio su svjetovi. Tako se dijeli naša unutarnja želja. Međutim, to nije sve. Ta podjela na čitave želje na dva dijela jeste temelj naše percepcije. Onaj dio koji predstavlja keter hohma bina, odnosno u jeziku midraš, koji je puno jasniji u pogledu ovoga, to su šorešne šama guf, odnosno korijen, duša i tijelo. To je nešto što doživljavam kao ja. To je dio te kompletne želje koje doživljavam kao ja. A zeir ampin i malhut, koji se nazivaju jezikom midraš još i levuš i hejhal, ili pokrivala i palače, odjeća i palače, to doživljam kao nešto izvan mene, kao nešto što ne osjećam kao svoje. I upravo tu, na toj granici, to se naziva mjesto ševirat, manifestira se moj ego. Tu se manifestiraju sva ona svojstva negativna koju poznajemo. Faraon, mahsom, sve nešto što nas spriječava, zmija, sve to zapravo u tom tu dijelu, u tom tu mjestu. Kako se taj ego manifestira? Tako što iz te točke osjećam da iz te točke tu prema ovom dijelu ovdje osjećam mržnju, a prema ovom dijelu ovdje osjećam ljubav. Zato ovaj dio osjećam kao ja, jer prema tim dijelovima, prema tom dijelu želje osjećam ljubav,
osjećam ga kao svoje, kao dio sebe. Ljubav u kabali najjednostavnije je definirana kao ljubi bližnjeg svoga kao sebe samoga. To upravo znači ljubav. Kada doživljavam želje drugoga, njegove posude, kao moje vlastite, onda ja prema njemu osjećam ljubav. Što će reći? Kada bi ove želje drugih, prvenstveno mislim na želje za duhovnim uzdizanjem, kad prema njima ne bih osjećao mržnju, nego ljubav, onda bih osjećao kao ja. Tu sposobnost da osjećamo druge kao sebe, tu silu nazivamo milost stvoritelja ili Or Hasadim. Kada otkrijemo to mjesto ševirat, to mjesto pukotine, gdje jasno vidim svoj ego koji dijeli čitavu želju, čitavu cjelinu na jedan dio prema kojem osjećam ljubav, egoističnu, i drugi dio prema kojem zbog tog istog ega osjećam mržnju. U tom trenutku uzdižem man, odnosno osjećam, u meni se manifestira molitva. Pričali smo puno puta o tom čitavom procesu kojim zapravo dolazi do tog stanja molitve. To je vrlo detaljan proces. I kao rezultat, dakle, kada dosegnem tu točku, iz te točke uzdižem man prema stvoritelju i spušta se mad kao odgovor. Mad ili svjetlost koja ispravlja, Or Hasadim, milost stvoritelja. I zapravo omogućava mi da kako sad da to nacrtam, nema mjesta više. Više ne dijelim tu sliku na ja i na druge, nego sad sve to zajedno osjećam kao ja. I u tom trenutku kada se to dogodi, dakle, to povezivanje svega ovoga u cjelinu, to je Or Hasadim, i u tom trenutku se manifestira, osjetimo dozgor, svjetlost stvoritelja, Or Hohma, koja počinje sijati u čitavom tli. Drugim riječima, kada za vrijeme učenja imamo i jednu drugu namjeru koja ne potiče sa mjesta ševirat, kao man, i jednu drugu želju koja nije za ispravljanje mene, dotle ja vidim razbijenu sliku Zohara. Ja vidim kao da Zohar govori o nečem izvan mene, o nekakvom rabinu Šimonu koji je sjedio negdje i učio Toru, kad je nekakva nevjesta se trebala ujediniti sa svojim mužem. Dakle, to su sve slike izvan mene. Ja tu sliku osjećam kao nešto odvojeno od mene. Međutim, onoga trenutka kada kroz unutarnji trud dosegnem želju, uzdignem man u mjeri u kojoj mogu, dakle uspijem doseći ispravnu namjeru, onda odjednom ta slika, iza te slike vanjske, odjednom otkrivam sebe. Otkrivam da čitav tekst zapravo govori o meni. Isprava mi se činilo da govori o nečem vanjskom, a sad osjetim direktno da svaka ta riječ upućuje na mene, govori o meni,
I taj osjećaj koji osjećam povezanosti sa tim tekstom, ta emocija, ne znam kako drugčije da zovem, je orhohma, koja sija u orhasadim. Možemo to nacrtati i na malo drugčiji način, da bude jasnije. Kada govorimo o duhovnom uzdizanju, uvijek moramo govoriti o, da tako kažem, 2 stupnja. Ovo ovdje, to sam ja, na ovom stupnju sada, a ovo ovdje je ja +1. Taj +1 je moj duhovni stupanj. Nešto što ja u ovom stanju doživljam kao stvoritelja. Ja u ovome svijetu, dok postojim u ovome svijetu, to moje postojanje, ta moja percepcija ovoga svijeta i mene u ovome svijetu određena je mojim željama koje kroz rad, dakle isprva kada promatram sebe ne osjetim nekakve različite dijelove sebe. Čisto osjetim sve kao jednu masu, da tako kažem, želja koje nekad izviru, nekad ne, nekad se jave i ja uopće ne znam kojim pravilom i kojim redoslijedom su one i posložene unutar mene i zašto se zapravo određena je želja u određenom trenutku javi, a u nekom drugom ne. Međutim, kroz studij Kabale počinjem osjećati unutar sebe postupno 2 točke. Kao da unutar mene postupno se razvijaju 2 ja, koja su obilježena sa 2 potpuno različite stanja. Mogu ih identificirati. Ono što se događa zapravo je da pod utjecajem Zohara ili bilo kojeg drugog kabalističkog teksta postupno počinjemo osvješćivati želje unutar sebe koje su zapravo točka u srcu s jedne strane i sa druge strane korporealni ego ovoga svijeta. Moj ahap, posude primanja, Galgalteve Einaim znamo da su posude davanja, u ovome svijetu moj ahap je moj korporealni ego, dakle sve želje koje pripadaju ovome svijetu, koje konstantno mi se obnavljaju, konstantno se pobuđuju unutar mene i ja ih konstantno uvijek iznova moram ispunjavati i zadovoljavati. Ko je ja? Ko je to moje ja? Moj središnji dio, moja točka u srcu. Taj moj središnji dio počinje osjećati pod utjecajem tekstova, jer tekstovi zapravo su usmjereni, odnosno obraćaju se isključivo točki u srcu. Moj ego ne može ništa naći unutar kabalističkih tekstova. Za moj ego kabalistički tekstovi su hrpa u engleskom se to kaže gibberish. Ne znam kako da kažem, budalaština, dakle, hrpa nekakvih, ništa mi tu nema smisla, mislim, nekakva slika, nešto, čak i nekad nerealne neke slike, ne možeš povezati ništa tu nekakvu smislenu cjelinu i čini mi se to djelo kao da je netko sad sjeo i pisao riječi bez veze. Međutim, točka u srcu unutar nas, koja je za sada dio zapravo svojstva davanja unutar nas, dio te želje za davanjem unutar nas, ona reagira na tekstove.
I počinje osjećati da njezin smisao nije ispunjavanje konstantno korporalnog ega. To nije smisao. Smisao počiva negdje drugdje. I u toj mjeri u kojoj se ta želja osvještava na neki način, kao da postoji granica, u toj mjeri počinjem osjećati pored nje ahap višega, iznad kojeg postoji Galgaltave Einayim višega, o kojem zapravo ništa ne znam. Ovaj dio apsolutno ne osjećam. Kada mi se točka u srcu počinje aktivirati, prvo što osjetim je ahap višega. I tu, u ahap višega, osjetim mrak. Osjetim skrivenost. Osjetim nekakav nedostatak. Nešto nedostaje u ovoj čitavoj slici. I što više pokušavam se povezati sa tim mrakom, sa tim dijelom koji mi se otkriva, to osjećam da sam sve dalje i dalje od odgovora, sve dalje i dalje od otkrivenja. Osjećam sve dublji i dublji mrak. Duhovnost mi se počinje činiti sve praznijom i praznijom. Mlačenje prazne slame. Nema kruha u tome. To su sve argumenti koje ego, koji je ovaj ahap ovdje, moj korporalni ego, budući da se on stalno aktivira i stalno me prisiljava da ga zadovoljavam, njemu se ne sviđa, da tako kažem, što ja sad idem u totalno suprotnom smjeru od njega. I zbog toga što još nemam iskustvo zapravo, puno iskustvo višeg svijeta, taj dio, taj ahap višega, osjećam kao mrak, kao neispunjenje. I to je namjerno tako. Kaže se kada piše negdje da se stvoritelj spušta, da se snižava negdje, to znači da zapravo on postaje egoističniji, kao da prigušuje vlastitu svjetlost. Kao da ne prikazuje se u onom smislu da vječnog ispunjenja, vječnog života, nego prigušuje taj osjećaj i mi imamo osjećaj, realan zapravo, da duhovnost ne vodi zapravo nikakvom vječnom životu i ničemu o tome, da je to jedna vrlo isprazna stvar, da tako kažem. Što se tu zapravo događa? Koja je tu dinamika? Ono što mene lijepi za ovaj ego, počinjem zapravo s vremenom osjećati u točki u srcu da pripadam ovdje, da je ovo zapravo moja želja. Ovaj ahap, to su želje drugih. To su vanjske želje, želje koje osjećam kao izvanjske meni. Njih počinjem osjećati unutar sebe kao mrak, kao neispunjenje. I kad god pokušam se povezati sa njima, pokušam ih pripojiti sebi, nailazim na zid. Taj zid ovdje, koji postoji između moje točke u srcu i želja drugih, i mahsom. To je taj zid. Taj zid zapravo postoji i ovdje. Ono što mi se postupno kroz rad osvještava je da ovdje postoji sila koja povezuje moj korporalni ego sa točkom u srcu i jednostavno ju ne pušta da se poveže sa željama drugih. Taj dio se naziva, taj tu dio je zmija. Nešto što mi konstantno govori da još nisam na cilju, još više se ispuniti, još dalje. To je onaj osjećaj koji
koji nam uporno govori da nas uvijek čeka blistavija budućnost. Koliko god da je ova blistava, uvijek je ona koja nam dolazi blistavija od ove u kojoj se nalazimo. Od ovog svijeta u kojem se nalazimo. Danas u ovo vrijeme čitavo čovječanstvo počinje osjećati da to baš i nije tako. Mi smo prva generacija ljudi koji ne misle da će njihova djeca imati bolji život od njih, od nas. To je simptom da počinjemo polako razotkrivati zmiju i počinjemo osjećati ropstvo u ovome egu. I dokle god ta zmija, koja je zapravo klipa, to je klipa, nečista duhovna sila, čuči tu i povezuje ovu točku u srcu sa mojim korporalnim egom i sa tu zapravo još jednim dijelom, zapravo zmija je ta levhajeven, ta tvrda klipa, dotle ovdje su mi vrata zatvorena. Mahsom, rampa je spuštena i ne mogu proći, ne mogu se povezati. Kad bi se povezao sa tim željama drugih, dok je moja zmija zapravo zakačena, da tako kažem, za mene, jednostavno bi usisao sve iz njihovih želja. Umrli bi, raspao bi se čitav sustav. Tako da dokle god zmija tu čuči, dotle mahsom, odnosno skrivenost, postoji. I onda, u određenom trenutku, tijekom mog razvoja, rada, uzdižem man, što znači oslobodi me korporealnog ega i pripoji me željama drugih. To je zapravo man. Osjećam nedostatak želja drugih. Želim ga osjetiti kao svoga, jer prepoznajem da je tamo moja duša, da je u povezanosti sa njima moja duša i da je u povezanosti sa njima zapravo i stvoritelj i duhovno i čitav sustav. U tom trenutku se događa da zmija i čitav ovaj ahap bivaju odsječeni, kao da više ne postoje. I ova granica se ruši i ja počinjem osjećati želje drugih kao sebe. I tada zapravo, budući da ova Galgalta Einaim, kad se poveže sa ahap, sa željama drugih, postaje poput ovog ovdje, poput višega. Ovaj viši je nešto što ispunjava ove želje. Moj niži je nešto što ispunjava moje želje. I sad kada se moj niži, moja točka u srcu, želi povezati sa željama drugih tako da upravlja njima, da ih ispunjava, da ih vodi poput višega, tada zapravo dolazi do toga da se ja uzdižem na stupanj ja plus 1. Odnosno, moja Galgalta Einaim se uzdiže ovdje na stupanj Galgalta Einaim i automatski pored sebe osjeća novu dozu, novo otkrivene želje drugih i novog višeg i tako dalje, tako dalje, tako dalje. To je čitav taj proces kojeg moramo proći tijekom učenja Zohara i sve ovo zapravo o čemu sam pričao, o tome ćemo raditi danas u ovom članku Zohara. Naravno, ako imate pitanja, slobodno ih postavite, odgovorit ćemo na njih. Ovaj članak je dosta dugačak. Danas smo pripremili samo 6 točaka. Nećemo ići jako duboko u detalje, ali ćemo proći kroz čitav članak onako kako inače to radimo.
Pa kaže ovako, noć nevjeste. Belajla dekala. 125. Rabi Šimon sjedio je i učio Toru u noći kada se nevjesta Malhut trebala ujediniti sa svojim mužem, Zeir Ampinom. Svi prijatelji koji su prisutni u ode i nevjeste u toj noći, po kojoj slijedi blagdan Šavuot, obavezani su stajati zajedno sa mladoženjom pod baldahinom, hupa, i biti s njim cijele noći i radovati se s njim u ispravcima nevjeste, dakle učenju Tore, proroka, svetih pisama i konačno mudrosti, jer to su njezini ukrasi. Nevjesta prima ispravke, kiti se njima i raduje se s njima cijele noći. Sljedeći dan, na blagdan Šavuot, dolazi pod baldahin zajedno s njima i njezini prijatelji koji su učili Toru cijele noći nazivaju se sinovi baldahina. I kako prilazi hupa, odnosno baldahinu, stvoritelj pita za njih, blagoslivlja i kiti nevjestinim ukrasima. Sretni su oni koji su tako počašćeni. 126. Zato su Rabi Šimon i svi njegovi prijatelji ostali budni te noći. I svaki od njih obnavljao je Toru iznova i iznova. Rabi Šimon se veselio, a isto tako i svi njegovi prijatelji. Rabin Šimon im reče, sinovi moji, kako je radosno vaše mnoštvo, jer vi ste ti koji ćete se sutra pridružiti nevjesti pod hupa, jer će svima onima koji ju ispravljaju i raduju se u njoj ove noći imena biti upisana u knjigu spomena. I stvoritelj će ih blagosloviti sa 70 blagoslova i ukrasa kruna višega svijeta. 127. Rabin Šimon otvori i reče, nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Već sam objasnio ovo. No kada se nevjesta probudi kako bi zašla pod baldahinom, sa svim svojim prijateljima koji su se s njom radovali protekle noći, raduje se s njima, ispravlja se i sjaji sa svojim ukrasima. 128. A sljedeći dan mnoštvo masa, domaćini i legije pridružuju joj se i ona zajedno s masama, domaćinima i legijama očekuje sve one koji su je ispravili učeći Toru te noći. To je zato što se Zeir Ampin ujedinjuje s Malhut i ona vidi svoga muža i rečeno je nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Nebesa se odnosi na mladoženju Zeir Ampin koji dolazi pod hupa. Nebesa objavljuju, dakle obasjava poput sjaja safira, čitavu Malhut s kraja na kraj. 129. Slava stvoritelja je nevjesta, Malhut zvana El, kao što je napisano El bjesni svakoga dana. Ona je zvana El na sve dane u godini, a sada, na blagdan Šavot, kada je već zašla pod hupa, naziva se veličina i zvana je El, što znači veličanstvo nad veličanstvom, sjaj nad sjajem i vlast nad vlašću. 130. U sat kada nebesa, Zeir Ampin, zađe pod baldahin i obasja Malhut, svi su njezini prijatelji koji su ispravili učeći Toru znani po svojim imenima. Kao što je rečeno, nebesa obznanjuju djelo njegovih ruku. Djelo njegovih ruku odnosi se na članove ovoga saveza koji se nazivaju djelo njegovih ruku. Kao što je napisano, potvrdi za nas djelo naših ruku, što je znak saveza utisnut na tijelu čovjeka. Dobro, mislim da imamo dovoljno vremena. Kaže ovako, 125. Rabin Šimon sjedio je i učio Toru u noći kada se nevjesta Malhut trebala ujediniti sa svojim mužem Zeir Ampin. Rabin Šimon znamo da je duhovni stupanj. Sjedio je, znači da se nalazio u stanju katnuta, u malom stanju. Stanje katnut znači da koristimo isključivo želje za davanjem, da ne koristimo želje za primanjem. Kada koristimo isključivo želje za davanjem, nalazimo se u katnut. Onog trenutka kada
i to se naziva sjedenje. Onog trenutka kada aktiviramo i noge, koje su inače ahap, dakle posude primanja, i možemo i sa njima djelovati poradi davanja, onda se to naziva stajanje ili gadlut. I učio Toru u noći. Učio Toru znači bio usmjeren prema vlastitom ispravljanju. U noći, dakle u vremenu duhovne tame, u vremenu izostanka svjetlosti, egzilu, noć. Čitava ova noć nevjeste nije zapravo ništa drugo nego egzil. Nevjesta je Malhut de Acilut, to je Šhina, to je naša kolektivna duša, a noć je stanje izgona iz duhovnog. Dakle, ovdje govorimo upravo o stanju kada ne osjećamo cijelinu, kada ne osjećamo tu kolektivnu dušu. To je stanje izgona. Kada se nevjesta, Malhut, dakle, trebala ujediniti sa svojim mužem. To je ono što se čini tijekom te noći. Tijekom egzila nastojimo Malhut ujediniti sa mužem, Zeirampin, koji je stvoritelj, i to moramo napraviti upravo u izostanku duhovne svjetlosti, u egzilu, u potpunom mraku. Zašto? Vidjet ćemo. Svi prijatelji su razbijene duše, dijelovi zapravo te kolektivne duše Malhut svijeta Acilut, koje se žele ujediniti, koji se žele povezati međusobno. Koji su prisutni u odeji nevjeste. Odeja nevjeste je Malhut de Acilut. Dakle, kada se prijatelji su prisutni u odeji nevjeste, znači da se kroz njihove napore da se međusobno povežu, grade nevjestu i odeju zapravo nevjeste, a počnu osjećati zapravo cijelinu koja je odeja nevjeste. U toj noći, po kojoj slijedi blagdan Šavuot, Šavuot je Gmartikun, konačno ispravljenje. Šavuot je zapravo primanje Tore, blagdan koji simbolizira primanje Tore na Sinaju. I taj čin zapravo predstavlja Gmartikun, kada je Tora primljena, doslovno cijela Tora, znači da smo ispisali čitavu Toru na našim željama, znači da smo se uzdigli sa razine ovoga svijeta na razinu Gmartikun, na razinu kraja ispravljanja. Dakle, svi prijatelji koji su prisutni u odeji nevjeste u toj noći, po kojoj slijedi blagdan Šavuot, kraj izgona, dakle, obavezni su stajati zajedno sa mladoženjom pod baldahinom. Sa mladoženjem znači Zeirampin, pod baldahinom, taj hupa. Baldahin je kada imamo, dakle, ovo sam ja, ovo su moji prijatelji. Okay. U našem svijetu ja njih percipiram i koristim ih zapravo isključivo poradi vlastitog dobra, vlastite koristi. Međutim, kada ja na svoj ego stavim masah, okay, i djelujem prema drugima poradi davanja, okay, ta moja akcija naziva se, dakle, ta kompletna akcija se naziva masah i orhozer, povratna svjetlost. Povratna svjetlost je moj stav prema stvorenju, prema drugima,
kojim ja nastojim imitirati stvoritelje prema njima. To je upravo ova moja akcija. Dakle, ono što me povezuje prema Ahab, to su želje drugih, to su drugi, jeste ako ja imam prema njima namjeru, istu namjeru kao što ima ovaj viši. Ta moja namjera se naziva orhozere i unutar nje ja osjetim, ovdje sam zaboravio nacrtati, kad se to dogodi, osjetim zapravo da odozgor dolazi svjetlost. I na taj način ispunjava ove Ahab. To je moja orhozer. Međutim, kada istu akciju čine i drugi, recimo drugi istu akciju čini prema meni, svaki od njih i međusobno, okay. I tako dalje, i tako dalje. Tu dobijemo jednu jako veliku mrežu. To znači da čitav sustav, svaka želja u sustavu povezuje orhozer vlastiti i ta mreža orhozer je hupa. To je baldahin. To je stanje gmartikuna zapravo. Kada ja uspijem prema svima imati stav, dakle imati prema svima masah i orhozer, to je moj osobni gmartikun. Kada svi to rade, to je kolektivni zapravo gmartikun. To je baldahin. Dakle, obavezni su stajati zajedno sa mladoženjom pod baldahinom i biti s njim cijele noći. Dakle, taj sustav orhozer nas drži zajedno, drži nas povezanim sa Zeirampinom, sa stvoriteljom, cijele noći, dakle tijekom duhovnog izgona, i radovati se zbog zapravo nakon toga ispunjenosti svjetlošću. S njim u ispravcima nevjeste. Nevjeste zajednička duša. Taj kli koji gradimo kroz taj orhozer među nama. Dakle, učenju Tore, proroka, svetih pisama i konačno mudrosti. To su 4 faze. Tora, proroci i sveta pisma. Tora su Hagat, Hesed, Gura, Tiferet. Proroci su Netzach, Hod, Jesod. Sveta pisma su Malhut. Korekcije. Dakle, 3 dijela naše želje. I nakon toga konačno mudrosti, kao što tu piše. Dakle, nakon toga se manifestira Or Hohma, kad dovršimo čitavi kli. Jer to su njezini ukrasi. Ti ispravci, ti ukrasi su zapravo Or Hasadim, unutar kojih počinje sjati Or Hohma. To su ispravci koji omogućavaju da se stvoritelj manifestira unutar želje. Nevjesta prima ispravke, kiti se njima i raduje s njima cijele noći. Dakle, nevjesta, dakle sve ujedinjene duše, prima ispravke, ispravljaju se u svojstvu davanja među sobom, kiti se njima, kada se kitimo tim ispravcima, znači da stječemo Or Hohma, manifestira se stvoritelj, i raduje s njima cijele noći. Radovati s njima cijele noći znači osjećaj kraja duhovnog izgona. Osjećaj kraja izgona, da. Sljedeći dan, to je Gmartikun, na blagdan Šavuot, kada primimo svjetlost, dolazi pod baldahin, to smo rekli šta je, zajedno s njima, dakle, sljedeći dan, dakle, kada nastupi Gmartikun, kada nastupi primanje svjetlosti Hohma, manifestira se taj baldahin, taj međusobni orhozer, uspjeli smo izgraditi taj orhozer među nama.
zajedno s njima, znači zajedno sa svim dušama onih koji su sudjelovali u ispravljanju. Oni zapravo grade taj baldahin. I njezini prijatelji koji su učili Toru cijele noći nazivaju se, dakle te duše koje sudjeluju u ispravljanju, nazivaju se sinovi baldahina ili Benei Hupata, Benei, sinovi baldahina. I kako prilazi Hupa, znači kako se približavamo ovom stanju Gmartikuna, odnosno ovom stanju kada izgradimo masah među svima nama, stvoritelj pita za njih, blagoslivlja i kiti nevjestinim ukrasima. To smo sad napomenuli, dakle to su redom ispravci naše duše. Sretni su oni koji su tako počašćeni. Primjenje Orhohma u konačnici. Dakle, u ovoj točki zapravo čitavoj piše čitav proces. Opisan je čitav proces zapravo do Gmartikun. Zapravo, kada gledamo način na koji je Zohar pisan, da je Zohar pisalo zapravo 10 autora, od kojih je svaki od njih imao individualni Gmartikun, svaki je postigao svih 125 stupnjeva i oni su se međusobno našli i u povezanosti među njima otkrili Zohar. Ovo upravo je to, ovdje upravo pišu o tome što su otkrili u toj svojoj povezanosti, u toj svojoj međusobnoj povezanosti. To je ta hupa, taj sustav. Točka 126. Zato su Rabi Šimon i svi njegovi prijatelji ostali budni te noći. Ostali budni znači ostali povezani sa stvoriteljem, ostali povezani sa tom silom i ustrajali, dakle, ustrajali u ispravljanju. To je taj trud, jegija. I svaki od njih obnavljao je Toru iznova i iznova. Svaki puta, dakle, obnavljanje Tore znači znači ako smo usmjereni uvijek isključivo prema ispravljanju, prema povezanosti sa stvoriteljem. Svaki put kada nam se otkrije nova razina želje, mi ju ispravimo. Pa onda nova razina želje, pa ju ispravimo. To znači obnavljanje Tore. Rabin Šimon se veselio, a isto tako i svi njegovi prijatelji. To označava primanje Orhohma zapravo. Rabin Šimon im reče: sinovi moji, kako je radosno vaše mnoštvo. Sinovi moji, to je zapravo idući kao stupanj koji nastupa. Sin je sljedeći stupanj. Sin se kaže ben, što dolazi isto kao i riječ bina od riječi avana. Dakle, razumijevanje ovog mog stupnja je u sljedećem stupnju. To su sinovi. Kako je radosno vaše mnoštvo. To je taj kli. Jer vi ste ti koji ćete se sutra, misli se na Gmartikun, pridružiti nevjesti pod Hupa, jer će svima onima koji ju ispravljaju i raduju se u njoj ove noći imena biti upisana u knjigu spomena. Knjiga spomena je, ajmo reći ovako, svaka naša akcija u duhovnom se bilježi. Neovisno o tome da li je grijeh, dakle da li je loša, zla ili je dobra. Jer u konačnici, kada nastupi Gmartikun, sve te akcije bivaju izjednačene, kao što ćemo vidjeti jer on dalje upisuje u članku upravo to. Sve te akcije bivaju izjednačene i od njih se gradi kli. Nacrtat ćemo možda kasnije. I što će se tada dogoditi?
I stvoritelj će ih blagosloviti sa 70 blagoslova i ukrasa kruna višeg svijeta. 70 je oznaka za Or Hohma. A blagoslov je Or Hasadim. I onda kada imamo 70 blagoslova, to zapravo ukazuju da će na Gmar Tikun Or Hasadim i Or Hohma biti posve identične. Neće biti razlike među njima. Or Hasadim će zapravo postati poput Or Hohma. Ako nešto nije jasno, ako ja možda brzam ili ako vam neki dijelovi nisu jasni, slobodno pitajte svakako. Ja nastojim vas navikavati na učenje Zohara. Čak i ovdje ima puno komentara, ali manje crtanja, manje svega. Čisto da se naviknete biti skoncentrirani na namjeru, na unutrašnjost. 127. Rabin Šimon otvori i reče: nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Ta rečenica će sad biti objašnjena u danjem tekstu. Već sam objasnio ovo, no kada se nevjesta probudi kako bi zašla pod baldahin sa svim svojim prijateljima koji su se s njom radovali protekle noći, raduje se s njima, ispravlja se i sjaji sa svojim ukrasima. Mislim da je to jasno. Svi pojmovi već smo ih prošli. Točka 128. A sljedeći dan, dakle na Gmar Tikun, mnoštvo masa, domaćini i legije pridružuju joj se. Prijatelji smo rekli, prijatelji su oni koji sudjeluju u ispravljanju duše, kolektivne duše. Mnoštvo masa, to su oni koji ne sudjeluju u ispravljanju, oni koji ne služe stvoritelju, oni koji nemaju točku u srcu. To su mase. Domaćini, to su oni koji postoje u duhovnom kao okolina naša. To su duše pravednika, da tako kažem, duše kabalista, koji postoje tamo, unutar tog sustava i pomažu nama u korekciji. I legije, to su anđeli, to su sile od strane stvoritelja, sile ispravljanja. Ajmo reći da su duše koje postoje tamo određena svojstva, a da su legije zapravo sile koje utiskuju ta svojstva unutar nas, otprilike. Pridružuju se. Dakle, čitava slika biva ujedinjena, postaje cjelovita. Nema više hijerarhije, nema više funkcija, nego se čitava ta slika sada na Gmar Tikun, a to je zapravo na kraju svake želje, na kraju svakog ispravka mi doživimo dijelić ovoga. Čitava slika postaje cjelovita. Zato se kaže dan, jutro, dan, novi stupanj. Odnosno završetak ovog stupnja i nastupa novi stupanj. I ona, misli se na nevjestu, zajedno s masama, domaćinima i legijama, očekuje sve one koji su je ispravili učeći Toru te noći. To je opis sustava ispravljanja. To je zato što se Zeir Anpin ujedinjuje s Malhut i ona vidi svog muža i rečeno je: nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Ona vidi svog muža, to znači da Malhut prima unutar sebe sva svojstva Zeir Anpin, sve ono što njoj dolazi od Zeir Anpin, odnosno od viših kroz Zeir Anpin. Kaže, nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Nebesa se odnosi na mladoženju, Zeir Anpin koji dolazi pod Hupa. Nebesa je zapravo
taj ukupan orhozer koji mi skupljamo tijekom svih tih ispravljanja. Nebesa objavljuju, dakle, obasjava poput sjaja safira. Čitavu malhut s kraja na kraj. Obasjava, to je orhozer. Poput sjaja safira, sjaj safira je orjašar. Kad kaže obasjava poput sjaja safira, znači da orhozer postaje identična, posve jednaka orjašar, ili naša povratna svjetlost, naše namjere postaju potpuno identične namjerama stvoritelja. Nema razlike među nama. I tada orhasadim postaje jednaka kao orhohma, orhozer postaje jednaka kao orjašar, a to znači da obasjava zapravo čitavu malhut s kraja na kraj. Znači čitavu želju, čitavu malhut de Ein Sof. 129. Slava stvoritelja, El, je nevjesta, malhut, zvana El. El je inače svojstvo milosti, hesed. Kao što je napisano, El bjesni svakoga dana. Tu imamo sad jedan čudan element. El s jedne strane milost, sa druge strane bjesni svakog dana. To bjesni svakog dana je osjećaj suprotan od milosti. Kako se to dvoje može biti povezano? Pa zapravo to znači da El, milost, to svojstvo se može otkriti jedino kroz bijesni svakog dana, svojstvo tog bijesa, što zapravo predstavljaju ograničenja, patnje, nešto što se naziva sud, svojstvo suda na našoj razini. Ako imamo nekakav viši stupanj, i ovdje sam ja, okay, na mene zapravo djeluju dvije sile. S lijeve strane sila koja se naziva sud ili din, a sa desne strane sila koja se naziva milost ili rahamim. Ja u svom egoističnom stanju pokušavam, da tako kažem, iskoristiti milost. Pokušavam natjerati, da tako kažem, milost na svoj mlin. To se manifestira u našim molitvama. Bože, daj mi da to prođe, ako učiniš to, vječni sam ti sluga. Zavjetovat ću se na ne znam šta. To su ti naši pokušaji, to je karikirano zapravo, sve što sam rekao, to su zapravo jako, to imaju i ateisti, ljudi koji ne vjeruju u Boga i nemaju uopće povezanost sa tom silom, nikakvu. To su nesvjesni mehanizmi naši. Želimo konstantno pronaći elemente koji nam dolaze iz okoline i iz nas samih, kako bi izgradili bolji kli. Vratit ćemo se na ovo. Sad ste me podsjetili na nešto i zapravo mislim da je vrijeme da to malo sad tako objasnimo. Mrvicu ćemo skrenuti sa teme. Isto vezano uz percepciju stvarnosti, zapravo nećemo skrenuti sa teme. Kao što je naša želja podijeljena u našoj percepciji kroz taj postupak ševirat na nešto vanjsko i nešto unutarnje, ili na druge i na ja, tako je i vrijeme, da tako kažem, podijeljeno na budućnost i prošlost. Sadašnjost je točka u kojoj se nalazimo mi. Dakle, ako imamo
Vrijeme, dakle, uvijek teče u jednom smjeru. Nećemo sad ulaziti previše duboko u duhovnu prirodu vremena i strukture, to ćemo možda raditi na kampusu. I točka sadašnjosti sam ja. Ovo ovdje je prošlost. To su moja sjećanja, moja iskustva, moja ranija stanja moga tli. Ovo ovdje je budućnost. Budućnost je meni skrivena. Potpuni upitnik. Ja ne vidim šta se zbiva ispred. Ne vidim šta mi dolazi. Kao da imamo određeni zid prema tome. Ne sjećam se budućnosti. Ono što Kabala, recimo što učimo u Kabali, prošlost i budućnost su zapravo samo različita stanja, su faze ispravljanja, faze, razine, zapravo kretanje razinama želje. To je vrijeme zapravo. I proces ispravljanja koji se zbiva po fazama, taj niz faza tijekom ispravljanja mi nazivamo vremenom, mi ga osjećamo kao vrijeme. Životinje su posve zaljepljene za taj proces ispravljanja. Dakle, životinje borave doslovno u toj liniji i ne mogu se maknuti nigdje iz nje. Čovjeku je dana mogućnost, što smo rekli, samosvijesti. Točka gdje on može se pomaknuti, na neki način promatrati se sa strane i pomaknuti se iz te sile vremena. I to mu je zapravo omogućeno isključivo kako bi realizirao slobodnu volju. Nama je budućnost skrivena, buduća stanja su nam skrivena zato što se upravo tu manifestira naša slobodna volja. Na koji način? Mene je do ove točke u kojoj se nalazim sada, to je dakle sada. Mene je do te točke doveo niz različitih stanja. To je zapravo vrijeme. Budući da boravimo u egoističnom svijetu, moja kalkulacija je da uvijek svako sljedeće stanje, recimo da je ovo stanje 1, da svako sljedeće stanje 2, bude veće od stanja 1. Da stanje 3 bude veće od stanja 2. I tako dalje, i tako dalje. U kom smislu veće? U smislu veći užitak. Egoističan svijet, egoistična percepcija i zarobljenost u egu je predstavljena upravo time. Ja sam prisiljen da u svojoj budućnosti tražim uvijek stanje koje je ispunjenije, savršenije, bolje, ugodnije, većeg užitka nego što je stanje u kojoj se sada nalazim. I dolazimo u točku koja je sada. I tu se račvaju, da tako kažem, dva buduća stanja. Jedno stanje je moje prirodno egoistično stanje. Dakle, ja se nalazim sad u točki jednoj i moja prirodna inklinacija je da u svom budućem stanju gradim veći užitak za sebe.
Međutim, to je jedna opcija, dakle. Veći, nazvat ćemo kli, veći užitak za sebe. Međutim, druga opcija na koju mi pucamo jeste želim dovesti svoju želju bliže stvoritelju. Okay. I ako je ova točka moj kli, moj trenutni kli broj 1, a ovo drugo stanje je moj kli broj 2, i to je želja, onda je ovaj put između ta dva stanja moja namjera. Tu se manifestira namjera. Ima tu toga još za objasniti. Neću ići dublje u ovo, ali sad ulazimo lagano u puno unutrašnje tumačenje namjere. Namjera je upravo, moja namjera se manifestira u tome koje stanje želim izgraditi u sebi, u svojoj sljedećoj točki. Da li želim veći egoistični užitak kli ovoga svijeta, ili želim svoju želju približiti stvoritelju. Tu se manifestira namjera. O budućnosti, prošlosti i sadašnjosti, o tome ćemo još pričati, to je vrlo detaljno. Sad nemamo vremena zapravo ući dublje u ovo, a i ne bi vas htio zbuniti više nego što smo svi mi zajedno zbunjeni. Da se vratimo na naše. Dakle, upravo zbog te naše egoistične usmjerenosti, mi težimo uvijek izgraditi da nam stvoritelj da tako kažem, da pogoduje našem egu, da nam da veći užitak. To zahtijevamo od sile milosti. Međutim, sud, dakle, to je bijes. Silu milosti ne možemo otkriti bez bijesa. Silu milosti možemo otkriti jedino u mraku. Sud je inače naša situacija u životu. Tako se manifestira ta sila suda. Naša situacija u životu, ne mislim pod generalnu situaciju u životu, nego pod situaciju duhovnog razvoja u životu. Svako od nas se u datom trenutku nalazi u najboljem mogućem stanju koje postoji za njegov duhovni napredak. I kroz to svojstvo, kroz osjećaj patnje sa te strane, u nama se gradi strah. Što znači strah? Strah od stvoritelja. To znači da vidim da isključivo dolazi sve od njega i da zapravo mi preostaje jedina kalkulacija u čitavom životu. Dakle, sud je poništio čitav ego moj i jedina kalkulacija koja mi sada ostaje u životu jeste jesam li učinio sve poradi stvoritelja ili postoji još nešto što mogu učiniti. To je strah od stvoritelja. Dakle, sud, taj bijes, da tako kažem, uništava, iscrpljuje naš ego i kada ga potpuno iscrpi, onda mi osjećamo strah prema stvoritelju,
dolazimo u stanje straha prema stvoritelju, odnosno želje za davanjem prema stvoritelju, i tek onda se manifestira milost. A milost jeste mogućnost da unatoč svojoj situaciji, koju osjetim kao najudaljeniju od stvoritelja, postajem poput stvoritelja. Sila koja mi omogućava nešto što je nemoguće. To je milost. Nešto što ja vidim da je nemoguće. I tada stvarno vidim da nema ničeg osim njega. I da je on dobar koji čini dobro. Iako sam grešnik u kabalističkom smislu, dakle, iako sam posve povezan sa egom, otkrivam da nema unutar mene niti jedne točke kojom se mogu povezati sa duhovnim, ja svejedno unatoč tome stvoritelj mi daje mogućnost da postanem poput njega. Tako nekako. Kaže dalje, ona je zvana El na sve dane u godini. Dani u godini, to je dakle to razdoblje egzila, izgona duhovnog. A sada, na blagdan Šavuot, na Gmartiku, na primanje svjetlosti, kada je već zašla pod hupa, naziva se veličina. To je ova veličina stvoritelja. I zvana je El, što znači veličanstvo nad veličanstvom. Dakle, El je nevjesta Malhut. Kada nevjesta Malhut tijekom procesa ispravljanja, ona funkcionira isključivo prema svojstvu milosti. Ono što je onoliko snage za biti poput stvoritelja koliko je dano od ozgora. Međutim, kada iscrpi sav svoj trud, kada dođe do kraja, kada zađe pod hupa, na blagdan Šavuot, u tom stanju, ona se naziva veličina. Što znači veličanstvo nad veličanstvom? Znači da se Malhut posve izjednačava sa Zeirampin. Sjaj nad sjajem znači da sad Malhut posjeduje vlastiti sjaj. Što znači vlastiti sjaj? Mi sve do Gmartikuna ne možemo primiti svjetlost unutar Malhut. Ne možemo ispuniti Malhut. Malhut mora ostati prazan i može biti ispunjen samo u onoj mjeri u kojoj joj viši sfirot to daje. Međutim, ovdje Malhut uistinu poprima duhovna svojstva, stječe duhovna svojstva, i ta duhovna svojstva koja se manifestiraju unutar Malhut počinjemo ih osjetiti kao svjetlost. Sjaj nad sjajem. I vlast nad vlašću. To znači da Malhut, prije je bilo da je Zeirampin vladao danju, a Malhut vladala noću, što znači da kada su jako prisutne sile Malhut, sile stvorenja unutar nas, nad nama osjećamo ograničenja, din, dakle sud, a kada Malhut, kada smo pod utjecajem većim Bina, odnosno Zeirampin, koji je sunce, inače u Zoharu često se spominje kao sunce, onda osjetimo milost, osjetimo silu milosti, svjetlost se manifestira i tako dalje. Međutim, u Gmartikun i s jedne i sa druge strane postoji svjetlost. Malhut apsolutno upravlja i noću i danju, i jednim i drugim aspektom. Još jedna točka. U sat kada nebesa, Zeirampin, zađe pod baldahin i obasja Malhut, svi su njezini prijatelji koji su je ispravili učeći Toru, znani po svojim imenima. Imena su inače ispravljeni dio naš. Mi uvijek, ako imamo parcuf, imamo dakle parcuf, imamo roš u kojem je namjera, jel da, i imamo i ta namjera
se manifestira u našoj želji. Na koji način? Tako da imamo dio koji se naziva toh. U tom dijelu osjećamo, to je ispravljeni dio, to je dio koji je izjednačen sa stvoriteljem i taj dio se naziva ime, šem. I imamo sof, dio koji nije ispravljen. Međutim, u oba dijela mi gradimo kli. Na koji način? Na način da i u jednom i u drugom osjetimo duhovne zakone. U toh osjetimo svojstvo milosti, dakle ispunjenje, u skladu smo sa stvoriteljem, a u sof osjetimo nesklad, udaljenost od stvoritelja. I tako je na svakom stupnju. Na svakom stupnju otkrivamo dio nas koji je povezan sa stvoriteljem, koji je u skladu s njim, i dio nas koji je udaljen od stvoritelja, koji nije u skladu s njim. U toh otkrivamo takozvane pozitivne micvot, duhovne zakone. To su one učiniti, što treba činiti. A u sof negativne micvot. Pozitivnih micvot ima 248, negativnih ima 365, sve zajedno, dakle ukupno 613 duhovnih zakona, odnosno zakona kojima možemo svih vlastitih 613 želja povezati sa stvoriteljem. Kao što je rečeno, kaže dalje, nebesa obznanjuju djelo njegovih ruku. Djelo njegovih ruku odnosi se na članove ovoga saveza koji se nazivaju djelo njegovih ruku. Djelo njegovih ruku su ove akcije. Pozitivne micvot i negativne micvot. Nešto što otkrivamo unutar duhovnog. To su djelo njegovih ruku. I te sve akcije, dakle i toh i sof, postaju izjednačeni. Međutim, kaže, kao što je napisano, potvrdi za nas djelo naših ruku, što je znak saveza. Naših i njegovih ruku, tu je razlika. Znak saveza, nešto što gradimo, to je djelo naših ruku. Što je savez? Savez je kada bivamo odcijepljeni od našeg ega. Ovaj dio se inače naziva orla ili prepucij, kožica. I ovaj savez o kojem govorimo je takozvani savez obrezanja, Brit Mila. Brit Mila ne znači ništa drugo nego to da tijekom našeg rada konstantno nastojimo izolirati malhut. Nastojimo ne primiti svjetlost unutar malhut. Ne koristiti malhut. Koristiti isključivo od jesod. Jesod pa nadalje. To je Brit Mila. I kada mi kroz svoj trud to činimo, dakle ta orla, ta kožica je lev ha even, to je naša priroda, naš ego. I mi tijekom ispravljanja konstantno nastojimo nadilaziti impulse tog ega. To se naziva djelo naših ruku. I kada ih stvoritelj potvrdi, kao što tu kaže, potvrdi za nas djelo naših ruku, što je znak saveza, tada to postaje djelo njegovih ruku. Što znači da na gmar tikun,
Kada znamo da je gmartikun? Gmartikun je kada stvoritelj odvoji od nas taj ego, odnosno ispravi ga. Ispravi ga za nas. To nam je potvrda, da tako kažem. I onda se dogodi to da taj savez koji smo gradili kroz naše ispravljanje i stvoritelj ga je na kraju potvrdio tako što je uistinu odstranio orla i zapravo nam omogućio gmartikun, tada kaže taj znak saveza utisnut na tijelu čovjeka. Tijelo čovjeka znači taj savez, taj zakon je utisnut na našoj želji. Dakle, čitava želja djeluje u skladu sa tim zakonom i to je gmartikun. Zakon gmartikuna. Dobro, bilo je kompliciranih dijelova. Naravno, ako bude bilo pitanja vezano uz ovo, slobodno pitajte na našem forumu. Vidim da nije bilo pitanja ovdje, a mi lagano dolazimo pred kraj naše lekcije. Pročitat ćemo to još jedno, a ovu priču o namjeri, budućnost, prošlost, to ćemo nastaviti sljedeći put, kao pripremu za sljedeći dio Noći nevjeste, jer mislim da je jako bitno da to razumijete. Tu počiva naš unutarnji rad, čita naš unutarnji rad. Dobro, pročitat ćemo još jednom. Nastavljamo biti u namjeri s kojom smo započeli lekciju. Još nije kraj lekcije. Lekcija traje dok ne završimo sa čitanjem i ne završimo sa svime. Ovo zapravo, treće čitanje, je najbitniji dio lekcije. Vidjet ćete polako zašto. Kaže ovako, 125. Rabin Šimon sjedio je i učio Toru u kući kada se nevjesta, u noći kada se nevjesta Malhut trebala ujediniti sa svojim mužem Zeir Anpin. Svi prijatelji koji su prisutni u odaji nevjeste u toj noći po kojoj slijedi blagdan Šavot obavezni su stajati zajedno sa mladoženjom pod baldahinom i biti s njim cijele noći i radovati se s njim u ispravcima nevjeste. Dakle, u učenju Tore, proroka, svetih pisama i konačno mudrosti, jer to su njezini ukrasi. Nevjesta prima ispravke, kiti se njima i raduje s njima cijele noći. Sljedeći dan, na blagdan Šavot, dolazi pod baldahin zajedno s njima i njezini prijatelji koji su učili Toru cijele noći nazivaju se sinovi baldahina. I kako prilazi hupa, stvoritelj pita za njih, blagoslivlja i kiti nevjestinim ukrasima. Sretni su oni koji su tako počašćeni. 126. Zato su Rabin Šimon i svi njegovi prijatelji ostali budni te noći. I svaki od njih obnavljao je Toru iznova i iznova. Rabin Šimon se veselio, a isto tako i svi njegovi prijatelji. Rabin Šimon im reče: Sinovi moji, kako je radosno vaše mnoštvo, jer vi ste ti koji ćete se sutra pridružiti nevjesti pod hupa, jer će svima onima koji ju ispravljaju i raduju se u njoj ove noći imena biti upisana u knjigu spomena. I stvoritelj će ih blagosloviti sa 70 blagoslova i ukrasa kruna višeg svijeta. 127. Rabin Šimon otvori i reče: Nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Već sam objasnio ovo, no kada se nevjesta probudi kako bi zašla pod baldahin sa svim svojim prijateljima koji su se s njom radovali protekle noći, raduje se s njima, ispravlja se i sjaji sa svojim ukrasima. 128. A sljedeći dan mnoštvo masa, domaćini i legije pridružuju joj se i ona zajedno s masama, domaćinima i legijama očekuje sve one koji su je ispravili učeći Toru te noći. To je zato što se Zeir Anpin ujedinjuje s Malhut i ona vidi svoga muža i rečeno je: nebesa objavljuju veličinu stvoritelja. Nebesa se odnosi na mladoženju Zeir Anpin koji dolazi pod hupa. Nebesa objavljuju, dakle obasjava poput sjaja safira čitavu Malhut s kraja na kraj. 129. Slava stvoritelja, El, je nevjesta, Malhut zvana El, kao što je napisano:
El bijesni svakoga dana. Ona je zvana El na sve dane u godini. A sada, na blagdan Šavot, kada je već zašla pod hupa, naziva se veličina i zvana je El, što znači veličanstvo nad veličanstvom, sjaj nad sjajem i vlast nad vlašću. 130. U sad kada nebesa, Zeirampin, zađe pod baldahin i obasja Malhut, svi su njezini prijatelji koji su ispravili učeći Toru znani po svojim imenima, kao što je rečeno, nebesa obznanjuju djelo njegovih ruku. Djelo njegovih ruku odnosi se na članove ovoga saveza, koji se nazivaju djelo njegovih ruku. Kao što je napisano, potvrdi za nas djelo naših ruku, što je znak saveza utisnut na tijelu čovjeka. Sljedeće srijede nastavljamo dalje sa ovom pričom, nastavljamo dalje sa našom percepcijom stvarnosti, produbljivati pojam namjere, što je to namjera. Sutra imamo drugo predavanje kampusa Kabale, kojim počinje u 6 naravno i kojim počinjemo kao podciklus predavanja u kojem ćemo govoriti o problemima ovoga svijeta, o slici ovoga svijeta. Tema je točka preokreta, dakle trenutno stanje čovječanstva koje se nalazi na razmeđi između dva svijeta. Objasnit ćemo, malo ćemo govoriti o tome zašto je to tako, po čemu je to bitno i u petak imamo Kaina i Abela, dakle tajno značenje Biblije, učimo Kain i Abel, tu smo sad već ušli u duhovno, na ljudsku razinu i sad se ta ljudska razina gradi dalje. Ta čitava priča počinje sa Kainom i Abelom. Vidjet ćemo u petak šta je to. A do tada, kad god se vidimo na tim predavanjima, ja vas kao i svaki put uvijek srdačno pozdravljam, želim vam svako dobro i ugodan ostatak ove večeri.